leti sad visoko, aviončić taj kojeg svako zna. Igra se posvuda, dira oblake dok leti veselo, hrabar i neustrašiv je dok izvodi vratolomije. Super Wings, oh-oh, djecu svu vesele kada se pojave. Super Wings, idemo, prijatelje nove po svijetu tražimo. Super Wings, Super Wings, Super Wings. Grom u Abu Dhabiju, drugi dio. Velike vijesti! Tim Groma je spreman za natjecanje, a novi članovi su Jet i Dizzy. Drugi krug natjecanja uskoro počinje. Morat ćemo se više potruditi za pobjedu, ali ipak ćemo pobijediti. Sjetite se, Tim Jerome pobjedio je u prvom zadatku. Sad mi moramo pobijediti u 2 natjecanja. Bio sam preambiciozan u prošlom zadatku i doveo sam kolega u opasnost. Obećavam da to neću ponoviti. Sjajno! Moramo djelovati kao tim kako bismo pobjedili. Idemo time Groma! Timovi, dođite do startne linije za početak drugog zadatka. Utrka s preprekama! Puno smo brži od vas, društvo. Možda biste trebali odustati. Tim Groma nikad ne odustaje. Tako je, prijatelju. Samo dajte time, Jerome. Utrka s preprekama je test brzine i spretnosti. Svaki član tima obilazi prepreke. Tim čiji zadnji član prvi dođe kroz cilj pobjeđuje. Priprema, pozor i krenite! Vjesna je borba između Dizzy i Arome. Kakva borba! Aroma je ispred Dizzy nakon prve prepreke. Tim Jerome vodi dok Jet i Jerry čekaju na startu. I kreću! Uhu, ništa lakše. Wow, što to radiš? Pobjedit ću, pa se usput i zabavljam. Ne dopusti da te Jerry uzroja, Jete. Samo se drži plana, može? Da, brzo, ali pod kontrolom. Sad, Jetova brzina! I kako je Jet ulovio Jerrya na spavanju. Odmah je iza njega. Sada je red na Jeromeu i Gromu. Ko prvi prođe cilje, pobjeđuje ovaj zadatak. A to ću biti ja, djedice. Ne računaj na to, mali. Ma gledajte kako Grom juri blizu prepreka, a to se zove iskustvo. Dobar pokušaj, Grome, ali preumoran si. Malo si zakasnio. I nevjerojatno! Jerome je promašio zadnju prepreku. Što? I mora se vratiti. I Tim Groma je pobjednik drugog zadatka. Natjecanje je sada izjednačeno. To! Nikad ne otpisuj Tim Groma! Ha, ha! O, kočnice, nemojte me iznevjeriti! Jesi li dobro, Grome? Bio si odličan, ali ne izgledaš baš najbolje. Hvala! Ali moram doći do hangara. Ne osjećam se dobro. Samo polako, Grome. Ne sviđa mi se taj dim. Ne mogu vjerovati da smo izgubili. Vjeruj, Tim Groma nikad ne odustaje. Nije važno. Grome neće pobjediti u zadnjem zadatku. Ha! Natjecanje je sada izjednačeno. Sljedeći zadatak je igra 1 na 1 koja će vođe timova suočiti jednog protiv drugog. Jerome protiv Groma.
Brzina je ključna. Morate prvi proći kroz cilj izbjegavajući prepreke. Ali na 2 mjesta morate upotrijebiti akrobatske vještine koje će se također ocjenjivati. Gromov se motor pregrijao. Pretjerao je u ovoj trci. Bojim se da je gotov za danas. Žao mi je što ću razočarati obožavatelje. Pogotovo tebe, mali. Drago mi je da ćeš biti dobro, Grome. Ali mislim da je Tim Jerome pobjednik jer se ne možeš natjecati. Možda ne. Pa ti si moj najveći obožavatelj i znaš svaki moj potez, jel da? Pa, da, znam. A ti, Jete, najbrži si avion u okolici. Vidio sam Jetovu brzinu. Hvala ti, Grome. Pa volim juriti kad god mogu. Vas dvojica udruženi možete zamijeniti mene u zadnjem zadatku. On može ići s tobom, Jete, i naučiti te moje poteze. Učinit ćemo to! Nažalost, Grom je ozlijeđen i ne može se natjecati u 3. zadnjem zadatku 1 na 1. Gotovo je, pobjedili smo, pobjedili, o da, o da! Ali dobra vijest je da će Jet zamijeniti Groma s kopilotom Navom. Počinje zadnji zadatak. Što? Pa nije važno tko se natječe, pobjedit ću! Sretno, Jet, treba će ti. O, ne slažem se, Jerome. Tako je, jer imamo vještinu, brzinu i samouvjerenost. Sretno tebi! U redu, društvo, zadnji zadatak upravo počinje. Učinimo to! I krenite! Jerome i Jet su nos uz nosa i približavaju se dijelu za akrobacije. Jete, trostruki okret s ubrzanjem! Dogovoreno! Suci su zapanjeni izvedbom Tim Groma, a ocjene su 8 i 2 devetke, ukupno 26. A Tim Jerome je dobio 9 i 2 osmice, ukupno 25. Tim Groma vodi za 1 bod. Što? Pobjedit će me početnici? Sredit ću te, Jet! Drži se, Nav! Moramo nekoga stići! Jetova brzina! Jet i Jerome i dalje se bore za vodstvo. Idu prema drugoj prepreci. Jete, spiralno gore i brzo poniranje dolje. Suci su dodijelili timu Jerome 28 bodova, timu Groma 27. I timovi su sada izjednačeni. Sad samo trebam proći prepreku i kroz ciljnu ravninu. Može i sređeno. Još nismo gotovi, Nav! Drži se plana! Brzo, ali sigurno! Proći ću zadnju prepreku skroz blizu, pa me Jet nikad neće stići. Ha! O ne! Jete, ne znam hoću li stići na vrijeme i spriječiti Jeromov pad. Nav i ja ćemo to riješiti! Misliš da možemo dovoljno brzo stići Jeroma, Jete? Moramo, Nav! Jetova brzina! Imam
Nemam te! Wow! Ah, i ja sad padam! Razbit ćemo se! Ne, danas nećete! Zračni jastuk akcija! Hvala na spašavanju, Jet. Očito ima važnijih stvari od pobjeđivanja. Danas si me to naučio. I ti, Nav. Svi suci dodijelili su 10 svakom timu. Izjednačeno je. I tim Jerome i tim Groma su pobjednici! Super Wings Team uvijek pobjedi! Hvala vam puno što ste završili današnji show i što ste prvo mislili na sigurnost. Salama je uvijek na prvom mjestu kad si Super Wing. Ili Super Wing obožavatelj. Kad smo kod toga, kao naš najveći obožavatelj, postaješ službeni član tima Grom. Puno ti hvala, Grome. I tebi, Jete. Pa, čini se da je naš posao završio. Vrijeme je za povratak. Pokret društvo!